Elena Križanec, Captain Mr. Anton Moguš, and me, the translator. You can ask me everything you want. That's it for now. Yes, pa ne znam, bilo bi bolje da mi sjedamo tu na početku. Možete vi napustiti, mačete jedno ovoga. Dobro, jedan će posjesti ovoga, ali... Jedan... utvrdi šancu, što znači da cijeli tur pod nadzorom postrojba Hrvatske vojske Karlovačkog zbornog područja. I tako su oslobođeni Sejma prošle godine 1990. Sve njeme 4 godine nestrpljivo čekaju povratak u svoje domove. Za koji trenutak detaljno ćemo izvijestiti o stanju na oslobođenim područjima i tijeku akcije Oluja, na koju je i danas novinarima... Terorizma protiv civilnog pučanstva se okvalificirati jedino kao zločin protiv civilnog. Prvi rezultat i zaduženja ministarstava konkretno će se analizirati na radnoj sjednici Hrvatske vlade početkom rujna u Kninu, kazao je premijer. Također je istaknuo da će već ujesen početi u tim područjima redovita školska godina, čemu će prethoditi otvaranje tvornica, poljoprivredni radovi i drugo. 50 do 60 tisuća hrvatskih... Settlement which up to the late Croatian. So it was thrown in the side of the Serbian irregular army, and its residents had to be were killed or expelled, and their houses, schools, and church destroyed. Think of the ethnic cleansing and of the attempts to create a greater Serbia. Just try the experience of Saborsko with the appearance of the place we have just gone through. It was Plaški, it was one of the Serb irregular strongholds. So, just try to compare it. All houses destroyed. Not one of them is fit for living. Odi malo više zastav, odlično. Još jedan. Voda je lupina.
Rođeni Drevčani, rođeni. Je, rođeno da, a ne, gdje vam zastava, vide? I ja iz Podevnice moram doći. Gore, to ti moraš. Šta ono gore? Znaš ono gore? Misli gore. Za sve. Ono će me biti. Ne vidim, pre koliko je ovdje. Voda je naše to. Ima plavi od. Je, naša voda. Aj nebo. Puno bolje prošli u boju. Ovo snijem. Imaći ja njih. Oznaku snijem. Oznaku samo snijem i zna se ko je što je. Crveće se ne boji. Možete otvoriti malo. Šta je? I think they should have some more food, not only that. Što, kako to da civila ima muslimanskih dosta, smo vidjeli usput. Ne prolaze valjda tu po poljima. Oni po Ima poljima. je tu i dođu po poljima, ima tamo cesta kao što i pusti taj njihov put tamo gdje oni imaju pusti i tu da obiđu i dođu tamo, tu se dođu. Ne budeš ti Su kontrolirati polja minirana. kukuruze i to.
Stavi pod mišku koju. Ništa, brate, dobro. Još jedan je nešto ostao što nisam možeš. Dvije samo. Hoću se. Ovako. Više oni imaju... Thank you.